potvrđen prvi slučaj koronavirusa u Hrvatskoj, provjerili smo ima li razloga za strah i kako će se cjelokupna situacija odraziti na turizam u Dubrovniku. Gradonačelnik obišao radove na cesti od mosta doktora Franje Tuđmana do Pobrežja. Završetak radova očekuje se i prije roka. Dubrovački srednjoškolci zasjeli u vijećničke klupe. Poštovani gledatelji, dobra večer, pratite vijesti. Nakon nekoliko smrtnih slučajeva uzrokovanih koronavirusom u susjednoj Italiji, prvi slučaj koronavirusa potvrđen je i u Hrvatskoj, u Zagrebu. Provjerili smo kako će se ta situacija odraziti i na turizam u Dubrovniku, te ima li razloga za strah. Više donosi tema dana, evo kratke najave. Dobili smo rezultate testiranja za jednog hrvatskog državljanina koji je u periodu od 19. do 21. ovog mjeseca boravio u Milanu. On u ovom trenutku pokazuje znakove blaže bolesti i nadamo se da će tako i ostati. A gradonačelnik Mato Franković obišao je danas radove na izgradnji ceste od mosta doktora Franje Tuđmana do Pobrežja, a koja je od velikog značaja za razvitak Dubrovnika. Prva faza radova na izgradnji ceste od mosta doktora Franja Tuđmana do Pobrežja je u tijeku. Trenutno su u fazi širokog iskopa, dok se na gornjoj dionici započelo s izgradnjom potpornih zidova. Budući da radovi napreduju brže od očekivanog, moguće završetak radova i prije roka. Pa za sad nismo imali nekih neobičajnih poteškoća. Otprilike 25 radnika je svaki dan tu i radovi napreduju. Brzinom izvođenja zadovoljan je i gradonačelnik, jer bi se ovom cestom rasteretio centar grada. To izgleda dobro, kao što je predstavnik izvođača rekao, i ispred roka su, što je bitno. Naravno, treba napomenuti važnost ove ceste za budući razvoj grada Dubrovnika, dakle ceste od mosta doktora Franje Tuđmana do Pobrežja, koja će omogućiti i novu izgradnju stambenog područja na Pobrežju, ali istovremeno najavili smo nedavno i park and ride sustav, dakle prvi takav sustav u gradu Dubrovniku koji će omogućiti prihvat većeg broja vozila i autobusa, a sve s ciljem rasterećenja gužvi u gradu. Po završetku prve faze obuhvatit će se druga i treća. Druga faza većim dijelom prolazi neurbaniziranim područjem na potezu od državne ceste D8 do postojeće ceste, te se dalje nastavlja u smjeru Osojnika, dok treća faza većim dijelom prolazi po trasi postojeće ceste u smjeru Osojnika. Vrijednost radova na cesti je nešto više od 32 milijuna kuna. Dakle, imamo dionicu ceste od 800 metara, dosta velike iskope što se i vidi tu iza nas, dakle najviše zemljanih radova, a u sklopu toga iće i javna rasvjeta, dakle imamo i dio struje i mislim da je za tako jednu dionicu na ovako zahtjevom području to sasvim realna cijena. Osim što će cesta rasteretiti centar, omogućit će se i povezivanje s gornjim selima prema kojima se Dubrovnik može širiti. Veselimo se naravno završetku izgradnje ove ceste. Moram napomenuti činjenicu kako je ovo tek prva dionica od onoga što još treba uslijediti, a to je spoj Osojnik-Ljubač i onda konačni spoj, kad se to napravi, gornjih sela, i činjenica da će se onda cijeli dio gornjih sela moći dodatno razvijati, kako naravno gospodarski, tako i novim doseljavanjem naših sugrađana, i na taj način ćemo praktički omogućiti jedno cijelo novo područje za razvoj grada Dubrovnika. Završetak ceste očekuje se do travnja sljedeće godine. A umjesto u školske klupe, dubrovački srednjoškolci zasjeli su u one vijećničke i održali sjednicu gradskog vijeća. Evo kako je bilo. U klupama gradskih vijećnika ovaj put sjedili su učenici gimnazije Dubrovnik i održali sjednicu na svoj način. Od pravih vijećnika razlikovale su ih samo godine, a doza ozbiljnosti i brige za grad bila je na visokom nivou. Svatko od njih dolazio je s različitim prijedlozima i pitanjima. Ja sam se temeljio najviše na ovom uvođenju javnog gradskog prijevoza da bude besplatan za sve građane koji imaju prebivalište u gradu Dubrovniku, pa smo tu nekako najviše pokušali, ali sudjelovat ćemo i u ostalima, nadam se. U funkciji sam danas predstavnica gradskog vijeća. Pripremili smo, kao što bi normalno vijeće izgledalo, imamo vijećnička pitanja, sva točka sjednice, pripremili smo tako razne rasprave za dobrobit groda. Ja sam imala zadatak pripremiti jedno vijećničko pitanje. Pitat ćemo cijeljnog gradonačelnika nešto što nas zanima. Ja sam se fokusirala na dio u kojem živim, na Gruži, i problem parkinga u naselju Nebodera.
Iako mladi, bili su vrlo odlučni u svojim stavovima, a na repertuaru su se našli brojni problemi za koje smatraju da bi se trebali riješiti. Jedan od njih bio je i novoizgrađeni Lapatski trg, a na dnevnom redu našla su se i pitanja o znanstvenoj knjižnici Skočibuha i neadekvatnom prostoru u kojem stoji oko pola milijuna vrijednih knjiga, zaštiti povijesnih đardina te drugim nedostacima kojima bi se grad trebao baviti. Na ovaj način, ističu organizatori, mlade se želi educirati i pripremiti na aktivno sudjelovanje u političkom i društvenom životu. Mi smo u stvari pokušali pratiti maksimalno nekakve procedure i protokole aktualnog gradskog vijeća, jer je to u stvari taj želja neformalne edukacije da bude što plastičnija, što životnija. Tako su naši vijećnici u pripremnim radionicama prvo učili što spada u nekakvu jurisdikciju vijeća, dakle o čemu vijeće odlučuje, o čemu ne, na koji način se to radi, kako se postavljaju pitanja, na koji način se predlažu odluke, kako se njima glasa, kako se provode replike i sve ćemo to nekako imati prilike danas isprobati. Ovom simulacijom mladi su postali upoznati sa zakonskom regulativom i funkcioniranjem političkog sustava, čiji je sastavni dio donošenje odluka koje će ove mlade nade jednoga dana donositi i na pravim sjednicama. A samo 8 minuta bilo je dovoljno udruzi Nazbilj da nasmije sve okupljene i stavi točku na i ovogodišnjim karnevalskim događanjima. Udruga Nazbilj jučer je ispred katedrale izvela novi škerac pod nazivom Kome krivo, kome pravo. Nakon što su se prisjetili svih onih koji su često sudjelovali na škercima udruge, a danas više nisu s nama, prokomentirali su sve važne društvene teme. Dotaknuli su se tako i koronavirusa, a pred publikom su osnovali rezervat kaše, te su imenovali direktora i savjetnika. Kada je 2008. na kašama postavljen spomenik Tomu Šeparoviću Vundebagu, u aleji velikana nitko nije ni slutio da će ona njegova ljudi čuvajte kaše, iako su krive, one su naše, toliko utjecati na našeg večerašnjeg gosta i izroditi ideju zbog koje smo se večeras i okupili. Taj veličanstveni um, uz pomoć kompanjona, iznjedrio je projekt do kraja, držeći se za jaja. Svečano objavljeno da su one napokon naše i da imamo rezervat kaše. Velika čast i zadovoljstvo mi je prezentati vam večerašnje goste. Po zasluzi i znanju za direktora rezervata kaše postavljenog cijeljenog gospara Giovannija Strahovi Grim i njegovog kralnog konsiljerija cijeljenog gospara Olivera. Najavili su i sađenje autohtonih banana, te su njima počastili direktora i njegovog savjetnika, ali i sve okupljene. Hvala vam, zdravi i veseli bili i ne zaboravite slogan. Kupujte domaće, kupujte naše banane iz rezervata kaše. Da se pacijenti zadovoljni, ostala sobi na priču. A svoj su škerac izveli i dubrovački gimnazijalci potaknuti ovogodišnjim štrajkom, ali i aktualnom temom odlaskom njihove ravnateljice Katarine Tolje na putovanje u New York. Maškarani u simbole New Yorka s američkom zastavom, maturanti gimnazije Dubrovnik rekli su što misle o navedenim temama koje su posljednjih dana ispunjale medijski prostor. Pa evo, došli smo nekako razredno razmišljajući. Dosta je aktualna tema, posebno zadnje još ovu godinu obilježio nekako štrajk, pa smo i sami mislili da ćemo ovako nekako, nismo mislili baš puno izrugavati, ali eto, bar smo nekako napravili nešto, podigli malo svijest o tome. O samom događaju, kažu, bila je upoznata i ravnateljica Katarina Tolja. A evo, pa, dobio sam neku izjavu od nje da možda i hoću, pa sad vidjet ćemo. Pa ja mislim, ja sam siguran da hoćemo nositi, ali ne bojim se baš previše toga jer mislim da neće biti nešto posebno zbiljno. Podsjetimo, 12 ravnatelja odustalo je od putovanja u New York nakon otkrića indeksa da idu na račun škola. U New York je ipak otputovalo 7 ravnatelja škola i učeničkih domova, 2 zaposlenice Osječko-baranjske županije kao i pomoćnica ravnatelja iz Agencije za strukovno obrazovanje. Na tom putu bila je i ravnateljica Dubrovačke gimnazije koja je svoje putovanje, kako tvrdi, platila vlastitim sredstvima. Knjiga Jeziku je svejedno bit će predstavljena večeras u čitaonici Narodne knjižnice, a u sklopu obilježavanja mjeseca hrvatskog jezika.
Jeziku je sve jedno ime knjige koja će povodom manifestacije Mjesec hrvatskog jezika biti predstavljena u čitaonici Narodne knjižnice Grad. Riječ je o knjizi kojoj je cilj pokušati pridonijeti promicanju javnih rasprava o jeziku Hrvatskoj u pravom smjeru. Kada se u javnosti govori nešto o jeziku, najčešće je to neznanstveno i najčešće su to vrlo upitne ideološke teze. Dakle, sve što u javnosti možete čuti o jeziku, a često se na to i nastava jezika u školi svodi, je da se govori o tome šta je pravilno, šta nije pravilno, kako ispravno nešto treba govoriti, šta je neispravno i tako dalje. Naša knjiga zapravo i naše će predavanje govoriti o tome da je to zapravo takve teze, da se riječi, oblici, izgovor i tako dalje u jeziku mogu svoditi na pravilno i nepravilno, da je to zapravo potpuno neznanstveno i da iza toga stoje određene političke ideologije koje zapravo štete govornicima. I dakle, mi ćemo pokušati prikazati jedan drugačiji pogled na jezik, dakle moderni znanstveni pogled na jezik. U izlaganju će biti govora o lingvistici i njenim spoznama kroz zadnjih stotinja godina, koje su prilično slabo prisutne i poznate u javnoj sferi u Hrvatskoj. Radi se o tome da ljudi, kao što je kolega i rekao, ljudi obično imaju perspektivu lingvistike sasvim drugačiju od onoga što ona zaista jest. Ljudi obično očekuju od lingvista da im kažu što je onda pravilno, kako se pravilno kaže i to sigurno si sami možete složiti s tim. A zapravo lingvistika je sasvim suprotna. Lingvistika je deskriptivna, odnosno opisuje kako se jezik koristi u raznim situacijama, u raznim prigodama upotrebe od strane raznih društvenih skupina i kako recimo kako jezik varira u proizvodnji jednog govornika također, jel, ili raznih govornika, skupina govornika. Dakle, lingvistika opisuje jezik, a ne propisuje ljudima kako bi trebali govoriti. To je velika razlika i to je ono što je, mislim, dosta je veliki raskorak između onoga što prosječna osoba misli o znanosti o jeziku i onoga što znanost o jeziku jest. Budući da prosječni govornici često ne prepoznaju ideološku prirodu ovakvih zabrana, prihvaćaju ih kao obvezujući pogled na jezik. Stvarno smo dobili te povratne informacije mnogih korisnika, odnosno mnogih čitatelja, koji su rekli da knjigu doživljavaju i kao svojevrsni lingvistički self-help. Jel? I napokon sad znaju da nije nikakav problem u njima, da oni svoj jezik znaju savršeno, a problem je zapravo onima kojim lažno nameću tu lažnu ideju da oni ne znaju svoj jezik i da moraju slušati njihove izmišljene savjete i slično. Mnogi će možda osjetiti olakšanje nakon novog predavanja ili čitanja knjige Jeziku je sve jedno, a svi zainteresirani pozvani su u Narodnu knjižnicu Grad večeras u 19 sati. U sportskoj dvorani u Gospinom polju jutros je održano četvrto i peto kolo Unisport Futsal Lige. Održana su četiri susreta četvrtog i petog kola Unisport Futsal Lige. U Dubrovnik su stigle momčadi Sveučilišta u Zagrebu, Sveučilišta u Zadru te Veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru. Domaćini su otvorili s pobjedom protiv Vukovaraca Slada 6:5:1. Utakmica možda rezultatski izgleda lagana da smo dobili 5:1, ali vjerujte mi nije baš bilo lako. Isto je to ekipa, ušla u 8 najboljih sveučilišta u Hrvatskoj, to nije mala stvar, tako da kažem. Rezultatski možda izgleda lagano, ali utakmica je bila jedna, kako da kažem, rovačka, kopačka utakmica gdje su se trebali potruditi stvarno za svaki gol i na kraju spretno, sretno, 5:1 za nas. U petom kolu protiv favorita Sveučilišta u Zagrebu, Dubrovčani su ponovno slavili pobjedu i to s 3 pogotka te bez jednog primljenog gola. Mnogi nisu očekivali da ćemo se uopće kvalificirati u ovu ligu, tako da vjerujte mi, ovo je jedan veliki, veliki uspjeh i čestito bi svim stvarno momcima, ože, bacili smo se na glavu onaj za utakmicu. Unidu je do sada držao 5. mjesto na tablici, no s novim bodovima mogao bi se pronaći u Final Four, koji će se odigrati u svibnju. Prije toga imamo još odraditi 6. i 7. kolo u Osijeku sredinom 3. mjeseca i onda nadam se taj i Final Four nakon jako dugo vremena. 12 bodova je tu, nije ništa osigurano. Ako izgubimo iduće utakmice, a zatvori se neki čudni krug, uvijek možete ispast, tako da mislim da bi trebali gore poći isto ovako ozbiljno, radi što bolje, uhvatiti što bolje mjesto. Sutra se očekuje nastavak četvrtog i petog kola u Zagrebu, nakon čega će Dubrovčani gostovati u Osijeku, gdje se nadaju novim bodovima i prolasku u finale. Tko je novi prvak u akademskoj sezoni 2019-2020, doznaće se u drugoj polovini svibnja u Rovinju na završnici sveučilišnih sportskih natjecanja, na koje će mjesto izboriti 4 bodovno najuspješnije momčadi iz lige. Trener rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik Vedran Čurak podnio je ostavku, a Dubrovački klub tako će dobiti 3. trenera u ovoj sezoni.
Vedran Čurak je podnio ostavku nakon poraza od Dubrave 26-22 kod kuće te napustio rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik. Momčad je vodio ukupno 9 utakmica. Debi je imao nakon poraza Dubrovnika od Dubrave u Zagrebu u prvom dijelu sezone i to utakmici u Gospinom polju protiv Sesveta u 8. kolu. Novi trener Dubrovnika, treći ove sezone, bit će Metkova Zdravko Medić. Dubrovnik će s njim pokušati zboriti ostanak. Njegov prvi zadatak bi trebao biti gostovanje kod Sesveta, ekipe koju vodi Silvio Ivandija, bivši trener Dubrovnika. Do kraja prvog kruga prvenstva su još 2 kola. Dubrovnik će nakon gostovanja kod Sesveta dočekati Poreč, a potom kreće za njega najvažniji dio sezone. Kao što smo na početku vijesti najavili, potvrđen je prvi slučaj zaraze koronavirusom u Hrvatskoj. Ima li razloga za strah, donosi naša tema dana. Situacija s koronavirusom ne jenjava. Nakon njegove pojave u Kini došao je i u susjednu Italiju u kojoj je prema zadnjim informacijama preminulo 6 ljudi, a istovremeno je i odgođen čuveni karneval u Veneciji. No danas je potvrđen i prvi slučaj u Hrvatskoj. Dobili smo rezultate testiranja za jednog hrvatskog državljanina koji je u periodu od 19. do 21. ovog mjeseca boravio u Milanu. On u ovom trenutku pokazuje znakove blaže bolesti i nadamo se da će tako i ostati. Međutim, ovim činom detekcije virusa na našem prostoru podižemo stupanj naše pripreme i obrane i mjere koje poduzimamo. Ministar tvrdi da je hrvatsko zdravstvo spremno na ovu ugrozu te da je podignut viši stupanj pripravnosti. Zbog nestašice u ljekarnama, grad Dubrovnik naručio je dodatne zaštitne maske kako bi se građani zaštitili, ističući kako panika nije potrebna. Tako da ne treba dizati preveliku paniku, treba biti naravno na oprezu, treba voditi računa. Grad Dubrovnik u suradnji s općom bolnicom Dubrovnik sluša smjernice resornog ministarstva i napravit ćemo sve što treba, ali mislim da je iznimno važno poslati poruku da se ne treba širiti panika. No s obzirom da u Dubrovnik inače pristiže velik broj kruzera s tog područja, pojavila se zabrinutost od dolaska virusa u grad, koji bi onda mogao utjecati i na turizam. Prvi kruzer je najavljen za 24.3. Ove godine. Gubici ne gubici, po meni ćemo biti puno pametniji, znat ćemo više u nekakvom sljedećem razdoblju. Ne vidim nekakve crne scenarije u smislu da će nekakav kruzer sa putnicima zaraženima doći u našu luku, jer vjerujem da će već sama činjenica da je od gore početna luka se definirati gore, je li neko zaražen tu ili nije. Tako da će upravo situacija oko Italije, sjevera Italije i situacija kako se Italija bude borila utjecati na promet u našoj luci. Na trenutnu situaciju nisu imuni ni građani. Naravno da mislim da će se negativno odraziti na naš turizam, ponajviše zbog toga što će ima dosta gostiju što dolazi iz Italije tokom ljeta. Naravno, ako se još više proširi na svijet, mislim da je panika jedan od glavnih, ajmo reći, uvjeta zbog kojih će naše turizam propasti, jer širi se nepotrebna panika, tako da mislim nije toliki problem, nego da radi panike će se turizam smanjiti. Jako loš. Vjerujem, ne kod nas, nego općenito u svijetu će biti jako loš. Jako loše, jer to je opasnije od bombe. A za naš turizam? Molim? Za naš turizam? A za naš turizam, Boga mi, blizu Italije, Italija je treće krizno područje u svijetu i vjerujem da će biti jako loše. Jako loše. Mora biti svega. Ako se riješi u kratkom roku to, onda neće biti problema za Dubrovnik, normalno. Pa ja bih rado voljela da se granice zatvore, ali pošto ne znam što ću raditi ovdje, ako ne bude turizma, ništa od toga. Primarni izvor zarade u Dubrovniku je turizam. Ipak, prioritet je, ističu Franković i Pezo, zdravlje sugrađana. Bez obzira na financijske gubitke, grad Dubrovnik provešće sve mjere koje odredi Ministarstvo zdravstva. U posljednje 2 godine Porezna uprava otkrila je čak 20.500 nepravilnosti za vrijeme nadzora u području fiskalizacije.
Tijekom 2019. u odnosu na 2018. godinu iznos fiskaliziranih računa povećan je za više od 11,5 milijuna kuna. U siječnju 2020. u odnosu na siječan prošle godine iznos fiskaliziranih računa povećan je za nešto više od milijun kuna, objavila je Porezna uprava. Iz Porezne uprave poručuju kako su ciljane mjere suzbijanja najtežih oblika porezne evazije rezultirale pozitivnim trendovima u izdavanju računa koji su rezultati nadzornih aktivnosti. U protekle dvije godine provedeno je skoro 40 tisuća nadzora u području fiskalizacije, od toga je u 20.601 nadzoru utvrđena nepravilnost. Tijekom siječnja ove godine provedeno je 1107 nadzora u području fiskalizacije, od toga je 728 nadzora utvrđena nepravilnost. Izrečeno je 13 mjera zabrane obavljanja djelatnosti te izdano 406 prekršajnih naloga, dok je postupcima nadzora fiskalizacije oduzeto 606,5 tisuća kuna nezakonito stečene imovinske koristi. Cilj nadzora u području fiskalizacije, ističu iz Porezne uprave, nikako nije otkrivanje manjih ili formalnih povreda, nego teških poreznih prijevara i posljedično jačanje položaja obveznika koji uredno ispunjavaju svoje obveze i kojima izravno konkuriraju oni obveznici koji postupaju nezakonito i ne izdaju račune. Večeras su ultimi od karnevala. Evo gdje se sve možete zabaviti. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži sutra će bez struje biti ulice Petra Svačića od kućnog broja 1 do 15, Nika i Meda Pucića od kućnog broja 1 do 16, Kardinala Stepinca od kućnog broja 17 do kućnog broja 68 u vremenu od 9 do 11 sati. Završna maškarana zabava u sklopu Dubrovačkog karnevala Veljun u gradskoj kavani održat će se večeras početkom u 20 sati. Karnevalska udruga Dominali organizira Ultima od karnevala večeras u hotelu Kroacije u Cavtatu. Za posjetitelje iz Dubrovnika i Župe Dubrovačke organiziran je i besplatan prijevoz. U art radionici Lazareti večeras početkom u 19:30 održat će se solo predstava Smislen sadržaj u kojoj igra Vili Matula. Dežurna ljekarna je ljekarna kod zvonika. Brojni korisnici društvenih mreža danas se opraštaju od poznate znanstvenice koja je iza sebe ostavila karijeru koja je promijenila tijek povijesti. Katherine Johnson, briljantna matematičarka koja je imala jednu od ključnih uloga u slanju ljudske posade na mjesec, preminula je jučer u 101. godini. U nasljednom priopćenju su objavili kako je Katherine Johnson heroj Amerike i kako njezina pionirska ostavština nikada neće biti zaboravljena. Bivši predsjednik Barack Obama dodijelio je 2015. godine predsjedničku medalju slobode. Na dodjeli nagrada dužnosnik NASA je rekao da se radi o jednom od najvećih umova ikada kojim se mogu dičiti naša generacija i naša zemlja. Johnson je u NASA provela 33 godine i radila je na misijama Mercury Apollo. Njezin lik, kao i likovi njezinih kolegica Dorothy Vaughan i Mary Jackson, utjelovljen je u filmu Hidden Figures iz 2016. koji je bio nominiran za Oscara. One su pomogle Americi pobijediti u svemirskoj utrci sa suparničkim Sovjetskim savezom. S obzirom da su bile Afroamerikanke, svojim pothvatom su istodobno ubrzale borbu za jednaka prava i prilike. Brojni korisnici društvenih mreža, pa je tako i znanstvenici poznata svjetska imena, pozdravili su se od ove velike znanstvenice koja je svojim djelovanjem učinila svijet boljim mjestom za mnoge. Danas je bilo pretežno oblačno. Evo kakvo nas vrijeme očekuje u narednim danima. Vremenska prognoza. Bilo je umjereno i pretežno oblačno, prema večeri moguće je malo kiše. Umjereni jak jugozapadnja, kasnije moguće i jugo. Najviša temperatura zraka od 14 do 18 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica i Župa Dubrovačka 16, Gruda 17, te Cavtat i Gorica 15 Celzijevih stupnjeva. Korčula 16, Vela Luka 15, Mljet i Lastovo 13, Ploče 17, te Vid i Metković 19 Celzijevih stupnjeva. Sutra umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom, mogući su i pljuskovi s grmljavinom. Sutra poslije podne zapadni i sjeverozapadni vjetar, navečer i bura. Jutarnja će temperatura biti od 9 do 14, a najviša dnevna uglavnom do 17 Celzijevih stupnjeva.
promjenjivo sa sunčanim razdobljima, osobito tijekom petka, a povremene kiše bit će u četvrtak ujutro te ponovno u noći na petak. Umjeren do jak sjeverozapadnjak u četvrtak, prolazno će okrenuti na jugozapadni i južni vjetar, a u subotu jugozapadnjak i jugo u jačanju. Temperature zraka bez veće promjene. Biometeorološke prilike pogoršavat će se tijekom dana, zbog čega će se kod meteoropata javiti umor, glavobolja, razdražljivost i bolovi na mjestima ranih ozljeda. Preporuča se izbjegavanje suvišnih napora. Tegobe će se najmanje osjećati na jugu Hrvatske. Bilo je to sve za danas u vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja!